Ja sam danas kao član predsjedništva SNSD-a razgovarao ovdje sa izbornim štabom SNSD-a u općinskom odboru Kozarska Dubica. Aktivnosti teku dobro, trenutno se radi sa mjesnim odborima, razgovara se o potrebama ljudi na terenu i dogovara se u stvari kako i na koji način da izađemo u susret, da pomognemo našim ljudima i da se pripremimo za ovu predizbornu kampanju koja će biti aktualna za nekih 15 dana.